Da li islamski grap razveden ako muž od žene otvoreno traži izum da ima drugu ženu. To me je moj muž pitao, a ja sam odgovorila da mu, ja zato, da mu je zato potrebno da se razvede od mene. On je rekao da to nije i tako dalje. Bila sam šokirana i ovako onako. U svakom slučaju jedno pitanje koje u sebi sadrži mnogo neispravnih konstatacija. U islamu je dozvoljena poligamija. U islamu je dozvoljena poligamija sa uvjetima. Jedan od uvjeta jeste da je čovjek i fizički i psihički, ali i materijalno u mogućnosti da izdržava više porodica. Maksimalno čovjek u isto vrijeme može imati četiri supruge. Nije uvjet, nije uvjet da čovjek traži od prve supruge saglasno za drugi brak čovjeka koji ima jednu porodcu, ispuni obaveze prema njima materijalne intimne odgojne znači jednostavno ništa im ne, ne, ne nedostaje Čovjek nema potrebu. Svakako, ovo govorimo s aspekta pravnog, svakako da je lijepo da bi, da bi i taj drugi brak, ako se već stupa taj drugi brak, da bi uspio, da čovjek treba da obavijesti svoju suprugu, da jednostavno da je u toku i tako dalje. Ali da li je to uvjet? Nije uvjet. Onda ovdje postavlja se pitanje, čovjek traži od žene i Da mu da saglasnost i ona kaže da li je on time poništio prvi brak. Nije poništen prvi brak. To što muž traži od prve ženi saglasnost da se ženi po drugi put, to nema nikakve veze sa njihovim brakom, niti to poništava njihov brak. Da li će se on ženiti ili neće, ja o tome ne govorim. Mi govorimo s strani fika islama. Islam je dozvolio poligamiju četiri žene, maksimalno čovjek može imati za osobu koja ima mogućnost i psihičku i fizičku i materijalnu, znači da može obezbijediti četiri porodice, zaseban stan, zasebnu hranu, zasebno finansiranje i tako dalje. U svemu tome da zna da će biti pravedan među svojim suprugama i tako dalje. Osoba koja želi da praktikuje poligamiju treba da iščita propise poligamije kako ne daj bože ne bi učinio zulum i nepravdu. Traženje dozvoli od prve žene nije uvjet ispravnosti drugog braka niti to ima ikakve veze sa a, znači kidanjem prvog braka, prvi brak ostaje prvi brak bez obzira da li muž tražio dozvolu ili ne.